Poštovani gosti, čast mi je pozdraviti vas prilikom otvorenja izložbe drenovskog slikara Alberta Mihića. Ja sam Davorka Medved, članica sam Udruge Bez granica, udruge koja od 2013. godine okuplja Drenovčane i njihove goste u zavičajnom muzeju, koji je danas dio društvenog centra Drenova. Ova izložba otvara se na dan Nacionalne noći muzeja, ali izložba je dio našeg programa Kultura u prigradu, kojeg ove godine sufinanciraju grad Rijeka i Primorsko-goranska županija. Albert Mihić, Bertić, kako ga zovemo, s našom udrugom surađuje od početka. Više njegovih dijela krasi zidove društvenog centra Drenova. Ali slikarstvo nije jedina Bertićeva društvena aktivnost. Često nam je otkrivao drenovsku povijest od prije 80 i više godina, pa sve do novijeg doba. To je bila značajna pomoć našem članu Kristijanu Grajlahu, koji je u Drenovskom listu, ali i na drugim mjestima pisao povijesti Drenove. Bertić je i našem mjesnom odboru poklonio svoju sliku s panoramom Drenove, a slika je nastala direktno iz glave. Dakle, točno kako je bilo memorirano i tako je preneseno na platno. Mnoge drenovske motive, kojih danas više nema, Bertić je do detalja upamtio i prenio na platno. Bertić je 70. i 80. godina bio iznimno aktivan kao pokretač i član drenovskih maškara. Iz godine u godinu izrađivao je alegorijska kola koja su uz maškaranu povrhu obilazila Drenovu i cijelu Rijeku, od Trsata do Zameta, pa čak i mjesta Riječkoga prstena. Mnoge su aktivnosti u koje je Albert Mihić tijekom života bio uključen, ali konstanta u njegovom životu svakako je slikarstvo. Večeras možete vidjeti dio njegovog opusa, kako na zidovima u prizemlju i na katu, pa i po stubištu, ali isto tako neka dijela su fotografirane i možete ih vidjeti na monitorima u prizemlju Zavičajnom muzeju. Fotografije Bertićevih dijela izradio je Petar Fabijan, kojem zahvaljujemo na ovoj suradnji. Želimo posebno zahvaliti Vesni Lukanović, koja je potaknula i organizirala ovu izložbu, Kristini Babić, koja je pomogla, a iznad svega veliko hvala Albertu Mihiću, koji je dijela izabrao, tematski rasporedio i postavio na zidove. Kao uvod u ovu večer, naš mladi prijatelj, mladi glazbenik Niko Modrić, učenik 6. razreda glazbene škole Ivan Matetić Ronjgov, odsvirat će nam Enigma, etida broj 2 Juraj Marko Žernovnik i troglasnu invenciju broj 15 u H-molu Johana Sebastijana Bacha. Izvolimo.
bih pozvala gospodina Desarda da nam se obrati. Enea Desardo, predsjednik je zajednice Italijana u Rijeci, čiji je član i naš Albert Mihić. Dobro večer svima. Prije svega želim čestitati Albertu Mihiću na ovoj izložbi večeras i zahvaliti Udruzi Bez granica na pozivu da vam se kratko obratim ispred zajednice Italijana. Zajednica Italijana Rijeka ili Circo, ko što nas svi znaju ovdje u Rijeci, od prvih godina njeguje i likovnu sekciju, a Albert je bio dugo godina i član te likovne sekcije Zajednice Italijana. Između ostalog, jedan od učitelja je bio i Romolo Venucci, ako sam dobro popratio, koji je možda i jedan od najvažnijih riječkih slikara uopće. Albert je i osvojio nekoliko nagrada, ne samo u Zajednici Italijana, nego i šire, znači i općenito u talijanskoj manjini u bivšoj Jugoslaviji, a i pomogao je kroz svoju umjetnost stvoriti neke poveznice koje i dalje vrednujemo između Rijeke i konkretno gradića Este u Italiji. To sam danas otkrio. Dugo godina, svaki put kad dođem na karneval u Zajednicu Italijana, znam da je tamo ta maškarana ekipa iz Estea, od uvijek su prisutni, a eto danas sam otkrio da je upravo Albert bio taj koji je povezao naše dve sredine i svoju priču koja traje i koja ide dalje već desetljećima. Tako da, zahvaljujem još jednom na pozivu, čestitam još jednom Albertu na ovoj izložbi i mislim da se radi o osobi, umjetniku na koje možemo biti ponosni, ne samo mi kao Fiumani ili vi kao Drenovčani, nego općenito kao Riječani. Tako da, eto, hvala vam. Draga publiko, dragi prijatelji, dragi Riječani, dragi Bertić. Ja sam Vesna Lukanović, ki me ne pozna, ja sam članica Udruge Bez granica, nekad i predsjednica Udruge Dren, s kojom je naš Bertić uvijek rado surađivali, poklonili nam mnoge svoje slike, drenjule u cvatu. Kad smo se dogovarali oko ove izložbe, što ćemo, kako ćemo, Bertić je dao jako puno materijala na koje može biti ponosan i kako ste vi rekli, možemo svi biti ponosni na to da je dobio i nagrade Istria Nobilissima i brojne druge, da ja sad ne nabrajam. A između ostaloga ja sam pronašla jednu prekrasnu pjesmu, kako se on jako puno družio s pjesnicima u rondima. Tu je bila jedna, nažalost danas pokojna, Zdravka Žeželić-Alić, koja je našem Bertiću poklonila jednu sliku koja je vrlo emotivna, pjesmu koja je vrlo emotivna, pa ja ću je sad pročitat, a zove se Da se ne pozabi. Bertić, osim što govori fiumanski, odlično govori i čakavski, jer on je tu naš Drenovčan. Vriki 14. srpnja napisala Zdravka Žeželić-Alić, da se ne pozabi. Od krpene bale do žuhke žurnade, po putih življenja punih nade, Parićan zavik na prvo. S manom su živeli si moji umejki, zidi, parapeti, se grote i kamiki prokjeti i sveti. I nisu me pritiskali ni mići, ni veli, si kolori ili pote videl sam va miloj dote. I da naska mi ruka pobigne podragat ta kamik sivi, kako ta knuclec srca moj drenovski kraj premili. Ni već skodih, ni privratih, puti su zarasle drače, vako nobi sa pom plače, žalost me dosiže se jače i jače. Sejer moje drago, va me ni ustalo, da se jušto ne pozabi z mojim sam pinelom pokazal, kad isan z dušun zavavik ustal. A večer
Kiko je sad na redu. Evo, Kiko je suradnik, ja sam to trebala. No, rekli su da sam izavesti. Iza mene. Kristijan Grajla, naš dragi Kiko i suradnik. Bertite, ovako malo više se stavi tu da te i Berto vidi. Ovako, dragi Berto, ja bi o tebi i o nama doma moglo itekako puno pričati, jer smo puno surađivali, ali rekli su mi ne pretjeruj. Napiši par riječi, pa evo sam i napisao, izgleda puno, samo veliki font, pa nije tako. A veliki font je zato jer ja ne vidim dobro. Pa sam napisao sljedeće. Kad sam kao 10-godišnji dječak sa svojom porodicom, roditelji, 3 sestre i ja, doselio u tadašnje zemaljsko novo naselje Torpedo, mi prišlići ubrzo smo stvorili klapu, živjeli smo u miru s klapom domaćih i tako mi je prošlo djetinjstvo i dobar dio mladosti. Početkom 76. doselio sam sa suprugom i sinom na Drenovu i tako opet postao prišlić. No, ne za dugo. Zbog svoje aktivnosti pri mjesnom odboru Drenova i bavljenja pjevanjem upoznao sam Bertića, zajedno smo pjevali u klapi Nokturno Zametskoga korena, a i još nekim klapama, ali pustimo to za sada. I uključio se u Drenovsko društvo, točka. Odmah na početku fascinirala me Bertićeva nadarenost i vještina slikanja, pogotovo jer sam u toj vještini potpuni diletant. Ubrzo sam baveći se radom u mjesnom odboru kao predsjednik pododbora za kulturu, tada je toga bilo, danas nema pododbora u mjesnom odboru, organizirao i prvu izložbu Bertićevih slika, a kasnije i ostalih drenovskih slikara. Kad je to točno bilo, nažalost ne znamo, ali te su se izložbe zaredale. Na primjer, obavezno za dane Drenove u prostoru mjesnog odbora koji je, zahvaljujući tolikim aktivnostima, dobio i odgovarajuće funkcionalno osvjetljenje i postao pravi izložbeni salon koji je bio, mogao je se osvjedočiti. U svim tim izložbama, uz naravno mnogobrojne svoje, Bertić je svojim umjetničkim ukusom, vještinom i znanjem učestvovao u gotovo svim postavljanjima. Nije na odmet spomenuti i izložbu na otvorenom pod nazivom Puls Rekve, koja se na Bertićevu ideju održavala svakog dana Drenove, na kojoj su izlagali gotovo svi drenovski slikari. Ovdje ću vrlo rado spomenuti nezaboravna druženja i fešte koje smo zajedno s prijateljima iz Zameta priređivali u Bertićevom vrtu, kad smo uz čašicu upoznavali njegova nova slikarska dostignuća. Bila su to bili su to pravi, oprostite, ja sam malo operirao oko pa ne vidim baš najbolje. Gdje sam stao? Bili su to pravi festivalski. Da. Bili su to pravi festivali delicija s roštilja, prijateljstva i umjetnosti. Hvala ti, Berto, za mnoge nezaboravne doživljaje i što si moj život na Drenovi učinio ljepšim i sadržajnijim. Hvala. Dobro večer svima, ja sam Kristina. Prije svega htjela bih vam predstaviti našeg predsjednika udruge Bez granica Damira Medveda, koji to sve skupa snima.
A htjela bih vas isto tako pozdraviti u ovoj zgradi koja je nekada, ja obožavam Drenove, moram priznati, baš volim to mjesto. I volim ovu zgradu jer ona je nekada bila jedna zgrada koja je zapravo odvajala ljude, zgrada granice. A danas je ovo jedna zgrada koja spaja ljude u ovako jednom lijepom ambijentu, u jednoj lijepoj večeri umjetnosti. Imamo evo ovdje večeras jednog umjetnika, o njemu su sad već dosta toga rekli, našega Bertića, koji je zaljubljenik u slikarstvo. A s druge strane imamo Miku Modrića, jednog našeg prijatelja, mladog glazbenika, koji ide u 6. razred muzičke škole Ivan Matetić Ronjgov. On je naš prijatelj, on je zadnji put bio kod nas i rekao nam je da mu se ovdje jako sviđa, da li bi mogu doći opet. I naravno, mi smo ga pozvali, zašto ne? Mi smo njega isto tako zavoljeli. A htjela bih vam još reći da je ova večer posebna radi toga, jer ovo su dvije totalno različite generacije, između ova dva umjetnika je 81 godina razlika. Ali umjetnost ih je spojila i mi smo ih spojili, mi smo udruga bez granice i spajamo evo takve stvari. Niko, izvoli, još nam odsviraj, evo, vidite.
sada u zadnjem dijelu odsvirao od Karla Černija etudu opus 299 broj 38 i kako su vjerojatno mnogi prepoznali Chopinovu etudu opus 25 broj 2 u F-molu. Hvala još jednom. Ja bih sada pozvala Alberta Mikića, našeg dragog Bekića, da nam se on obrati i da kaže nekoliko riječi u svoje ime. A mene lage pitu nego govorit. Dobro večer svim. Drago mi da ste došli v tem broju. Amici della comunità italiani, una voce. Bez granica. Muzej tam, dobro. Sad su mi omogućili da to storim. Da bi neš rekao, čujte, tega je puno štorije pasalo preko Manevice. Ajmo ovako. Ovo sam počel, kad sam malo počel slikati to, malo došao u kontakt sa ljudima koji znaju, se razumeju o slikarstvu, recimo pokojnu Venoće, Erna Tončinik i Ladislav Soštari, slikari su me malo uputili. Ali čujte, kako običan diletant, amater, puno teh grešaka je bilo. Dogodilo mi se da sam dobil 2 nagrade preko zajednice Italijana Ester Nobilissima, onda ni bilo literature, a ja sam dobil 500.000 lira, išao v Trst i kupio se neke knjige. Tu sam to malo neke stvari prokužili, tako da sam, bi rekli Italijani, autodidata, samo ukaj. Sad treba nešto reći. Umjetnost ne, mislim ovako, te slike, današnji dan treba nešto drugšije. Pa sam malo razmišljal kako bi ljudi stave ih v te kuće, ne buderu, nimaju za parkirat, nimaju deca da igrat, ne vidi se od prozora. Ja sam rekao, ti ljudi su došli v grob, živili. Pa sam naradili ove kockice, vidite. Evo, to je jedna od tih slika. Ovo je kako Drenova uška mi ne stavlja jer su stavili velike kuće napred. Kvarner se zagađuje iz lijesa, a susedi pričaju, ma ne, kad će to biti doći. A ja sam ovaj metar napravio, to je blizu, jer on je omjer 1:1 i tako. Ovo je okvir vremena, od kamika smo postali. Jer je došla zemlja, pa na zemlji nešto naraslo, onda smo mi došli ljudi, pa onda smo počeli to pokvariti i tako je. Okvir kamena, znači skidamo jedan običan pesaž, lijepi, prirodni i stavimo nebuderi. Tu su neke dalje. Onda mi je došla ideja da malo, pošto sam tu na Drenove, puno kamenja, sa drvom delam, onda te kompozicije od drva, pa onda sam se malo i dosadilo mi je, pa sam šao ovako na obične pejsažite i sve. A čovjeka sam eliminira radi toga jer kada je gotovo on dovede, on to poništa. Tako da na moje slika nemate ljudi. Jedino ovaj siromah ovdje gleda šta se tamo događa pred ovo. Ja sam to nazval kuriožom. A po našu stari ljudi rekli ove kad su sede, blebetale, gledali sve, si kurioža kako koza. A moj prijatelj je imao jednu Mitu kozicu i nazvali ju Severina. I ja sam to naslikao, znači ovaj dečko još ni narasao da vidi čaj preko, a malo se nada, a ovaj je već. I onda sam šao na ovako pejsaže, volim more, volim, kako bi rekao, to mi fali kako i cigareća ga pušim, ako neš ne delam. Moram zahvaliti opet njim da su me omogućili v enem ambijentu, kako su pozvali se ti ljudi, drago mi za zajednicu Saljana, za Cirkolo, za voće. I sada vam rečem, tamo smo nešto napravili za pošćopat, popit, pa ćemo to povise i to je gotovo. Jedo sam. Zatajnog predsjednika da otvori izložbu. Da kaže izložba je otvorena. Izložba je otvorena.